program podrške politici za primjenu informacijskih i komunikacijskih tehnologija namijenjen je sufinanciranju inovativnih projekata malih i srednjih tvrtki. Hrvatska u tom programu sudjeluje od 2007. godine, a do sada je na natječaj uspješno prijavljeno 11 projekata. Ulaskom u punopravno članstvo Europske unije, hrvatski jezik postaće jedan od službenih jezika. Zbog toga će se svi dokumenti morati prevoditi i na hrvatski. Za što brže obavljanje tog posla razvijaju se jezične tehnologije koje će omogućiti strojno prevođenje na sve europske jezike. Profesor Marko Tadić s Filozofskog fakulteta u Zagrebu član je Europske mreže izvrsnosti Metanet, koja okuplja obrazovne institucije s ciljem popularizacije jezičnih tehnologija. Tako se uključio i u projekte Europske unije za razvoj jezičnih alata za prevoditelje. Projekt Cezar je počeo 1. veljače 2011. i trajaće 2 godine, dakle 24 mjeseca. Vrijednost projekta je nešto preko 2 milijuna eura. On je naravno raspodijeljen među 6 zemalja, odnosno 9 partnera iz tih 6 zemalja. I čitava ideja je potaknuti lokalne zajednice, jezične zajednice, zapravo zemlje, odnosno države, da pojačaju svoju potporu jezičnim tehnologijama, dakle potporu razvijanju jezičnih resursa i jezičnih alata. Poljska, Slovačka, Mađarska, Srbija, Bugarska i Hrvatska sudjeluju i na projektu Let's MT, koji razvija platformu za strojno prevođenje. Cilj je napraviti online sustav za prevođenje koji će funkcionirati slično kao Google-ov prevoditelj, no s mnogo kvalitetnijim prijevodima za sve europske jezike. Let's MT projekt, koji je počeo u ožujku 2010. dakle, već ima prototip svoje platforme i taj prototip se može slobodno čak i testirati, provjeravati na web stranici projekta. I tu postoje sad, dakle, jednostavni modeli koji nam služe prije svega za provjeru rada cijele platforme. Projekt Let's MT trajaće do kraja kolovoza ove godine, a financira se iz programa podrške politici za primjenu informacijskih i komunikacijskih tehnologija. Njegova ukupna vrijednost je 3 milijuna i 340 tisuća eura, od čega je iz predpristupnih fondova dobiveno 1 milijun i 670 eura. Kroz ICT PSP program financiraju se inovativni projekti za korištenje novih tehnologija. Za njih je Hrvatska do sada uplatila članarinu od 1 milijun i 700 tisuća kuna, a za realizaciju projekata dobila više od 26 milijuna kuna. Riječ je o programu čija je ukupna vrijednost 730 milijuna eura za 7-godišnje razdoblje, od kojih je samo za 2012. godinu predviđeno 127 milijuna eura. Program podrške politici za primjenu informacijskih i komunikacijskih tehnologija podupire 5 osnovnih tema. ICT za niskougljično gospodarstvo i pametnu mobilnost, digitalni sadržaj, zdravstvo i uključivost, inovativna upravna i javna služba, te otvorene inovacije u području internetskih usluga. ICT PSP je malo drugačiji od ostalih europskih programa i projekata gdje se može tražiti financiranje po tome što je prvo inovativan. Ta komponenta je jako bitna, dakle traže se inovativni prijedlozi koji će poslije postati projekti. I drugo, što je okrenut skoro pa isključivo malim i srednjim gospodarskim subjektima. Hrvatska se do sada uspješno prijavila u program podrške politici za primjenu informacijskih i komunikacijskih tehnologija u 11 projekata, kojima je ukupna vrijednost 2 milijuna i 200 tisuća eura. Kada završi evaluacija za 2011. godinu, očekuje se povećanje na 18 projekata i ukupno 3,5 milijuna eura dobivenih sredstava. Prijave za CIP ICT PSP program primaju se do 15. svibnja, a imate li dobru ideju, svakako pripazite da je ona i društveno korisna. Takvi projekti uvijek su dobro prihvaćeni. Komentare o emisiji možete ostaviti na našoj Facebook fan stranici, a reportaže iz dosadašnjih emisija možete pogledati na našem YouTube kanalu. Doviđenja!